U dnevniku naše i vaše televizije večeras između ostalog gledajte priču iz Mostara u najavljenom jačanju partnerstva SNSD-a i HDZ-a donosi Belmina Čorbić. Za O kanal govore Zoran Krešić i Alija Behram. O političkom i socijalnom položaju Bošnjaka u Republici Srpskoj govorimo u priči Omera Zeca. Dilema ostati u opoziciji ili pokušati ući u vlast sa Dodikom. Milan Miličević vršila dužnosti predsjednika SDS-a nakon povlačenja Mirka Šarovića i vjerovatno budući čelnik stranke ekskluzivno za O kanal govori o budućnosti stranke, odnosima Bošnjaka, Srba i Hrvata, mogućem ulasku u vlast sa SNSD-om. U Turskoj uhapšeni i osumnjičeni za bombaški napad u Istanbulu, Zelenski bez najave posjetio oslobođeni Herson. Dovoljno razloga da budete sa nama od 18.20 na O kanalu i našem YouTube kanalu.